Video. Hvala Ljesica Marija, dobar dan i dobrodošli na još jedne poklade u Perkovcima. Dobrodošli na 16. po redu pokladno jahanje u Perkovcima, koje naravno organizira naša konjogojska udruga iz Stari Perkovaca. 16. puta okupili smo se ovdje u centru sela i svaki puta srce zaigra malo drugačije i zapleše nego li inače. Mislio sam, iskreno vam kažem, ove godine da neću biti sa vama, ali srce šokačko, pa na koliko bi ono mi bilo i koliko bi nešto bilo kao meni, neta, jednostavno ne da vidim, moram doći, moram vidjeti jednostavno ovdje, šedim, nešto šedim. Baš ovako, kako da kažu iz Međugorskog sastava, i Stalin, i Županje. A oni kažu, tamo gdje se kolo igra, gdje nas naši Bokasija, zavičaj je moj voljeni, moja ravna Slavonija. Kako ovdje su konji vrani i rakija pije stara, u šljiviku kad procvate snaša ljubi svog večara. Tamo gdje su rodna polja i ravnici nema kraja, ja u srcu nosim uspomene svoga zavičaja. Slavonijo, rodni kraju i najdraži mi zavičaju. Dok mi živo srce bije, ne idem iz Slavonije. A ja bi onome dodao i pozivam sve one koji su otišli iz Slavonije da se vrate, jer nigdje na svijetu neće ih sunce tako grijati kao ovdje. Sinoć na pokladnoj zabavi za djecu rekao sam jednu rečenicu. Sala je bila gotovo pa puna djece, ali da su sva naša djeca Perkovačka tu, da nisu roditelji otišli van, sala bi možda bila i premala za sve njih, a tako je i u svim selima. I kad vas vidim, znam, ne moramo se plašiti ko će naše vrance jahati i ne moramo se plašiti za budućnost naše Slavonije. A da je to tako, potvrdit će nam i načelnica naše općine, gospođa Ankica Zmajić, koju molim da uzme riječ i da otvori ovo 16. pokladno jahanje. Poštovani organizatori, sudionici, jahači, jahačice, dragi gosti, Perkovčani i Perkovčanke, pozdravljam vas u ime općine Vrpolje u svoje osobno ime. Kao i svih prethodnih godina, danas smo se okupili da budemo svi ovdje nazočni našoj manifestaciji pokladno jahanje u Starim Perkovcima. Hvala svima koji su došli uveličati ovu našu manifestaciju kojom njegujemo i čuvamo našu tradiciju, naše slavonske i šokačke običaje, naš identitet i našu kulturnu baštinu. Želim se posebno zahvaliti našim organizatorima, Konjogojskoj udruzi Stari Perkovci i svim udrugama u Starim Perkovcima, kao također i našim domaćinima, mještanima koji će nas ugostiti na našim postajama. I na kraju želim otvoriti ovo 16. pokladno jahanje. Želim svima dobrodošlicu i ugodno se osjećajte kod nas u Starim Perkovcima. Yeah!
Da, meka. Amen.
nema kapi. Ne, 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 ne
Yeah.
znaš da mi ovakve umrla, njega to ne jebe ništa. Vidi da se ne vozi, koji vidi kako se uzvanio. Vidi, vidi da se uzvanio.